Na terenima teniskog kluba Smrikve u Štinjanu održava se tradicionalno međunarodno sportsko natjecanje, Smrikva Bol. Riječ je o 22. izdanju jednog od najprestižnijih teniskih susreta desetogodišnjaka u svijetu. Od svog osnivanja 1996. godine, Smrikva je okupila više od 1800 talenata iz više od 80 zemalja svijeta. Ove godine još i više. Dobit ćemo još 3 nove zemlje i dostići 82 zemlje, dakle su djeca Smrikve. Ove godine novi ambasadori će biti imenovani za Tajvan, za Boliviju i za Kamerun. Ponovno smo po 7. godinu, bi rekao, za redom imamo sve kontinente predstavljene osim Antarktike i djeca su i pokazuju nevjerojatnu vještinu i teško je više uspoređivati koja je godina bolja u smislu talenata, tako da još jedna jako lijepa godina je sa nama. Valja istaći da je velik broj danas renomiranih svjetskih igrača svoja prva pojavljivanja imalo upravo na Smrikvi, a mnogi od njih su dostigli top 100 na svjetskoj ATP i WTA ljestvici. Primjerice Dominik Thiem, Marin Draganja, Borna Čorić, Ajla Tomljanović, Dona Vekić, Petra Martić i drugi. Od 2009. do danas 21 igrač Smrikva Bola ukupno je osvojio 25 juniorskih Grand Slam titula. Djece ima ovdje na Smrikvi svake godine stotinjak, nešto više od 100 djece koliko možemo maksimalno primiti, a od tih stotinjak djece, kako ste me pitali za ovogodišnje favorite, ja bih rekao da preko 60% djece koja igraju ovdje mogu osvojiti. Tako da je skoro nemoguće izdvojiti nekoga. To su toliko dobra djeca, toliko na visokom razvoju da dokle ne dođemo do subote ne bi se kladio na niti jednoga od njih koliko su svi dobri. Znači dajem velikoj većini velike šanse da dođu do subote. A uz odigravanje mečeva za djecu je osmišljen i bogat program gdje su uz imenovanje ambasadora Smrikva Bola imali prilike uživati u izletu na otočje Brijuni, sudjelovati u Lucky Drawu, odnosno dobiti poklon velikih teniskih zvijezda prijatelja Smrikve, ali i odigrati zanimljivo finale takozvane igre parova, koje se igra sa dvije loptice uz glazbu i promiče riječ igra diljem svijeta. Ove godine na Smrikva Bol forumu tema bila razvijanje talenata gdje je roditeljima odgovoreno na brojna pitanja vezana za talentiranu djecu i sportske uspjehe. Sutra se sa početkom u 9 sati na terenima Smrikve u Štinjanu odigrava susret finala sa čime se ujedno i zatvara ovogodišnje 22. izdanje ovog renomiranog teniskog natjecanja desetogodišnjaka.